Mi smo ratificirali i međunarodne konvencije i unapređujemo naše zakonodavstvo. Želimo podići kapacitete svih institucija u odnosu na rješavanje ovoga pitanja nasilja u obitelji. Isto tako, svjesni smo da u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave, dakle županijama, gradovima, moramo omogućiti bolje smještajne kapacitete svih ovih institucija, kao i naći odgovarajuće načine njihova financiranja. Mi želimo da ovaj veliki zajednički pothvat unapređenja zaštite žrtve, sankcioniranja počinitelja, potpore žrtvi nakon što se dogode krizne situacije, obrazovanja i podizanja svijesti u javnosti, bude jedan zajednički napor koji će u konačnici smanjiti nasilje u Republici Hrvatskoj. Lijep pozdrav. Nasilje u obitelji, kršenje osnovnih ljudskih prava i oblik diskriminacije. Iznimno je važno staviti fokus na žrtvu te ujednačiti praksu u procedurama postupanja u slučajevima obiteljskog nasilja. Zaštita žrtava nasilja mogla bi u budućnosti biti bolja. O tome je bilo govora na sastanku premijera s predstavnicama domova i udruga za žrtve zlostavljanja. Jesu li počeli puhati neki novi vjetrovi vezano uz nultu stopu tolerancije nad nasilje nad ženama i djecom, problemom koji ima duboke poneprije zdravstvene i socijalne posljedice na pojedinca, obitelj, ali i cijelu zajednicu. Gošće teme danas su ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, Nada Murganić, te Neva Tole iz Autonomne ženske kuće Zagreb. Dobar večer, dobrodošle. Dobar večer. Ministrice, evo, današnji je sastanak trajao puna dva sata, nije to malo vremena, ne sjećam se baš ovakvog sastanka u Banskim dvorima. Je li možda urodio nekim konkretnim plodom, nekim konkretnim rješenjima kako unaprijediti taj sustav zaštite žrtve? Pa ono što moram reći svakako je naglasiti da je upravo ova vlada sa predsjednikom vlade gospodinom Plenkovićem se zaista opredijelila upravo za tu nultu stopu tolerancije prema svim oblicima nasilja, posebno prema nasilja u obitelji, nasilja nad ženama. Danas je predsjednik imao zajedno sa ministrima sastanak sa predstavnicima autonomnih kuća, skloništa za žrtve nasilja i predstavnicom savjetovališta za žrtve seksualnog zlostavljanja s ciljem prije svega da upozna predstavnice koje godinama, desetljećima se sustavno bave zbrinjavanju onih žrtava kada im je najteže. S jedne strane, a s druge strane da su kroz taj aktivizam pustile kroz javnost poruke koje govore o prevenciji od nasilja, o potrebi zaštite od nasilja, a isto tako u jednom sustavnom kontaktu sa manje više kako kojim resorom, progovaraju potrebi poboljšanja svih nas aktera u društvu kako bi se taj fenomen zaista koliko god je to moguće sveo na gotovo brojku nula. Jasno. Kakve ste savjete danas udijelili premijeru? Je li vas pozorno slušao? Što je ono što je odmah potrebno promijeniti u sustavu zaštite žrtve? Pa ne bih rekla da se radilo o savjetima, radilo se o idejama. Ne samo idejama, radilo se zapravo o usmjerenju, o činjenici da mi to radimo toliko dugo, dakle preko 30 godina i ono što je zapravo najznačajniji dio današnjeg sastanka po meni je da je premijer vrlo aktivno slušao, dakle nije sjedio tamo pa samo bio prisutan, on je doista aktivno slušao i sve te sugestije, da ih tako nazovemo, je bilježio, na koncu konca, na kraju sastanka rekapitulirao, priupitao na sve u sobi, da li je on nas dobro razumio. Da li je to tako ili je to nekako drugačije bilo mišljeno i formulirano. Dakle, vraćam se na vašu rečenicu, da li pušu neki novi vjetrovi kako bismo došli do zero nasilja. Da. Do zero nikada nećemo doći. To je naprosto tako. Budimo toga svjesni. Ali čim ga smanjimo, na što veću najmanju moguću mjeru, već smo napravili puno, a čini mi se da želim vjerovati da Vlada Republike Hrvatske na čelu s premijerom ide u tom pravcu, jer je više navrata na tom sastanku danas rečeno da postoji politička volja. To smo puno puta čuli
od svih vlada do sad, od osnutka naše zemlje. Međutim, to je ostalo na deklarativnoj razini. Ovaj puta se nešto ipak drugačije. Nadajmo se da će se promijeniti, da ima dovoljno političke volje. Ministrice, u e-savjetovanju je prijedlog protokola o postupanju u slučajevima obiteljskog nasilja. Moramo kazati da je Hrvatska već do sada imala takve protokole, no što novoga ovaj najnoviji protokol donosi? Hoće li on uspjeti vratiti, pa recimo to tako, vjeru u sustav? Pa jasno da je ovaj protokol koji je sada još uvijek na snazi donesen 2005. i bile su izmjene 2006. godine i od tada je proteklo puno vremena i mijenjalo se nacionalno zakonodavstvo, ali su se usvojili direktive Vijeća Europe, ali isto tako smo mi i usvojili konvenciju koja je značajna jer ona u stvari je jedan vrlo veliki čvrst zakonodavni okvir u kojem će se provoditi sve ove aktivnosti koje su potrebne za sprječavanje nasilja. Ovaj protokol ima za cilj da se senzibilizira javnost, da se jasno odrede i učinkovito odrede određeni resori koji su nadležni za provođenje svih različitih aktivnosti i mehanizama u suzbijanju nasilja i onda kada nasilje nastane. Odnosi se na sedam resora, odnosi uključenje u protokol i organizacije, nevladine organizacije. Uključeni su i novi instituti koji nisu postojali, recimo probacijska služba, odjel za praćenje i pomoć žrtava i svjedocima u slučaju nasilja. I također vrlo važno je i obaveze koje imaju i mediji u smislu adekvatnog pravilnog načina izvještavanja o nasilju. Jasno, koliko mi je poznato, to je savjetovanje traje još dva tjedna. Hoćete li imati neke primjedbe možda na protokol? Ne, neke, što predlažete? Nego imati podosta primjedbi. Dakle, kao prvo želimo da se postigne odgovornost pojedine osobe u pojedinom resoru ako nije činila onako kako protokol nalaže ili ako uopće nije činila ili činila loše. Dakle, odgovornost za nepostupanje i nečinjenje ili loše postupanje konačno mora osvanuti na našim stranicama. To je broj jedan. Ne zato da nekog vješamo, da bude neka visi Pedro, ne. Nego naprosto jer je to tako. Ako vi ne promijenite svoj stav i smatrate da je legitimno mlatiti žene, a vi ste policajac, tada ćete vi teško zapravo odraditi posao kad dođete na intervenciju kako treba. Da. Ne protiv policije. Ja samo govorim kao ilustrativni primjer. Jednako tako možemo uzeti suca za primjer, bilo u kaznenom, bilo u prekršajnom dijelu. Dakle, možemo uzeti socijalnog radnika, pravnika. Dakle, imamo čitav niz ljudi unutar sustava koji moraju promijeniti svoja mišljenja. Ja privatno mogu misliti što hoću i vi, ali u službi i u postupanju moram biti dosljedan i zaštititi ženu i djecu i sankcionirati. Jasno, moj Dave, oprostite, evo, imamo još samo dvije minute do kraja emisije, a htio bi da se dotaknemo, možete, ajde, prokomentirajte, pa ćemo kratko o autonomnim ženskim kućama. Htjela sam samo kratko reći da promijeniti svijest, ali moramo se i naučiti prepoznavati žrtvu, prepoznavati šta je prioritet, u fokusu nam mora biti žrtva i jasno, oni koji najviše pate uz žrtvu u obitelji, a to su djeca. Što bih rekla što se tiče odgovornosti, da, protokol je u stvari jedan akcijski plan, skup mjera. Postoji zakon o zaštiti nasilja u obitelji koji kaže jasno da je odgovoran svako ko zna, a ne i prijavi nasilje. Ali još niko nije za to odgovarao i tu se slažem da trebamo na odgovornosti pojačiti. Gospođo Tolevi, jako... Dakle, osim toga, nasilje u tom protokolu je predstavljeno kao privatan zarez, obiteljski zarez, društveni problem. Netočno. To je fenomen, društveno-politički fenomen, jako široko rasprostranjen u našem. Vidim da će tu još biti prostora za usklađivanje i nadam se za dijalog. Vrlo kratko, imamo 19 sigurnih kuća u Hrvatskoj. Je li to dovoljno? Nemamo. Imamo 7 autonomnih skloništa, a ostalo su različiti oblici smještaja. Dobro. Što domovi, što karitativne ustanove. Je li to ustanove dovoljno i jeste li zadovoljni s financiranjem? Jel možete pružiti kvalitetnu skrb štićenicama? Nije dovoljno definitivno, jer vam preporuke Unije govore na 10.000 stanovnika jedno mjesto za ženu plus dodatni kapaciteti za djecu. Hrvatska kao takva, cjelovita Hrvatska je podkapacitirana debelo, ali danas smo čuli imamo da će se i o tome županija koje nemaju uopće niti sklonište. Hoće li se graditi nove sklonište? Pa
Pitanje nije na dobrom mjestu, dakle nije pitanje hoće li se raditi nova. Pitanje je hoćemo li podržati da nastave s radom stara, plus dodatno. Evo, zaključite ministrice. Evo, upravo pola minute samo. Upravo ovako. Mi ćemo se truditi da poboljšamo u svakom segmentu sve ove zahtjeve, odnosno probleme koje su istakle danas na ovom sastanku s jedne strane, s druge strane nastojat ćemo širiti broj i dostupnost autonomnih kuća. Obavezat ćemo i moram naglasiti, ako ne spustimo sve te obaveze, ove razgovore i ove aktivnosti na jedinice lokalne područne samouprave, bit ćemo opet daleko od stvarnih problema. I ono što je najbitnije, neka što manje žrtava traži ta skloništa. Moje dame, hvala vam što ste bile... To je prevencija. Jasno. Hvala vam što ste bile gošće večerašnje Teme dana. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.